Borba protiv nezagađenosti. Mi smo u Srebreniku uvijek bili prvi i uvijek ćemo i biti. Znači, protiv ove korone se najbolje boriti, kaže da nju vatra sprži. I evo mi spalimo da sve spržimo, znači. Druga stvar, ne mora biti neka evropska zemlja manje zagađena od našeg Srebrenika. Mi smo uvijek bili prvi i prvi ćemo uvijek i biti. Šta bi još rekao za ovu vatru, znači, najbolje bi bilo da svaka kuća što više ovakvog guma iznese svaki dan bar po 50 guma da zapali. Guma se mora nabaviti povoljno, hoću reći džabe na svakoj vulkanizerskoj radnji. Da malo snimi ovu gor ljepotu, nek se vidi da se ja borim jedan, među prvijem sam znači ustao da se borim protiv ove nezagađenosti. Što je god loše mi moramo raditi, moramo biti primjer drugijem. Moramo biti primjer drugijem, na primjer i u pederima. Da što više imamo ovdje pedera, lezbejki i tako, i da uvijek budemo prvi. Pozdrav od mene od SFRJ Ježinca.